Želite otkriti sve tajne content marketinga, kako kreirati web sadržaj koji privlači, angažira i ostavlja trajni dojam? Na pravom ste mjestu. Ovaj content marketing tečaj nije samo još jedan tečaj pričanja teorije. Da, predavač priča, da vi slušate. Ovo je praktični tečaj koji je odličan za sveobuhvatno razumijevanje kako stvoriti sve optimizirani sadržaj, kako kreirate sadržaj relevantan za publiku i za tražilice. Započinjemo s osnovama content marketinga. Općenito, što je content marketing, kako funkcionira, kako ispričati uvjerljivu priču, vidjet ćemo neke primjere content marketinga. Nakon toga, provest ćemo vas kroz kompletan proces kreiranja sadržaja. Od istraživanja ključnih riječi do optimizacije naslova i meta opisa. Tu radimo u praksi. Vježbamo pisati naslove, meta opise, pomoću raznih SEO alata. Savladat ćete tehnike pisanja koje konvertiraju i saznati zašto je bloganje moćan alat za povezivanje čitatelja. Ovaj segment tečaja će vam pokazati kako kreirati i uređivati blog u CMS-u kao što su WordPress i Wix, kako biste privukli više posjetitelja. Kad imamo blog, kad imamo članak, idemo saznati kako možemo ga podijeliti da bi dosegli veću publiku. Saznat ćemo kako Facebook, TikTok, YouTube, Instagram mogu poboljšati vašu marketinšku strategiju. Otkrićemo ulogu email marketinga u digitalnom svijetu. Naučit ćemo ključne elemente marketinških e-mailova, tehnike pisanja e-mailova i važnosti skočnih prozora na web mjestu. Naučit ćemo kako prikupljati i analizirati podatke za mjerenje rezultata, kako kreirati put korisnika koji je došao na web stranicu i došao do nekakvog blog sadržaja. Na kraju vidjet ćemo kako umjetna inteligencija može poboljšati našu strategiju content marketinga. Razvijte sustav za upoznavanje svoje publike i dosljedno generiranje novih ideja za sadržaj. Upotrijebite ChatGPT za inspiraciju i stvaranje relevantnog sadržaja, za dobivanje odličnih ideja. Naš tečaj je idealan za sve, od početnika u svijetu pisanja web sadržaja do iskusnih freelancera i stručnjaka iz digitalnog marketinga koji žele usavršiti taj kanal digitalnog marketinga. Pridružite nam se i kreirajte sadržaj koji se izdvaja. Link za prijavu nalazi se ispod ovog videa. Hvala što ste gledali, pretplatite se na moj kanal za više savjeta o digitalnom marketingu i SEO. Vidimo se na tečaju. Pozdrav!